Dobro jutro, da, mi smo u zatvorenom, vrlo brzo ću vam reći točno gdje, ali upozoriti sve one koji su u prometu u Zagrebu da budu posebno oprezni. Izuzetno je puno vode na kolnicima, policija kaže da nema problema u prometu u ovom trenutku, ali znate da se to može promijeniti u treptaj oka gotovo, tako da oprezno. Danas je čista srijeda ili pepelnica. Danas je post i dan kojim počinje korizma. Nalazimo se u samostanu Svetog Duha u Zagrebu, s nama je gvardijan samostana, fra Tomislav Glavnik. Dobro jutro prije svega. Dobro jutro i hvala na dolasku. Hvala vama što ste nas primili. Rado bismo doznali nešto više o simbolici pepelnice, odnosno simbolici pepela. Pa evo, pepelnica, kao što ste i sami rekli, to je prvi dan korizme kojim se vjernici na poseban način počinju spremati za otajstvo Uskrsa. Od danas do Uskrsa bilježimo 40 dana korizme, da kako evo pepeo je obilježje tog prvog dana kada vjernici dolaze na svete mise i onda nakon evanđelja bivaju posipani pepelom od strane svećenika uz jednu molitvicu koja bi glasila: obrati se i vjeruj evanđelju, ili čovječe spomeni se da si prah i da ćeš se u prah pretvoriti. Evo ovaj pepeo što sam ga ovdje spremio na oltaru, on će biti danas korišten na svetim misama, a taj pepeo je pepeo od maslinovih grančica koje su se blagoslovile prošle godine na blagdan Cvjetnice. I koje su se u međuvremenu osušile, pa je od njih nastao pepeo. I koje su bile spaljene i onda evo pripremljene, tako da ih danas možemo koristiti, odnosno pepeo možemo koristiti. Rekli ste i vi, rekla sam i ja, da počinje korizma, vrijeme kada se odričemo nekih stvari. Je li stvar toga da se odreknemo onako nečega simbolično ili trebamo zaista razmisliti o nečemu što nam je jako važno, bez čega možda ne možemo svakoga dana, pa da se odreknemo da nam bude nešto malo teže, da pokažemo pokoru? Pa simbolika nije da bismo se samo odrekli nečega, nego mi se odričemo za nešto, tako da bi trebalo gledati u tom jednom vjerničkom smislu da se odričemo onih stvari koje nas puta u jednom dobrom odnosu kako prema Bogu, tako prema bližnjima. Tako bi trebalo pročistiti svoje odnose, rekao bih, i prema bližnjima i prema Bogu, da nekako budemo potpuniji ljudi, da otajstvo Uskrsa ili blagdan na koji se spremamo stvarno doživimo punim srcem i punom dušom. Neki će se odreći možda cigareta, neki slatkiša, neki nečeg slanog, obično nečeg u hrani. A čega se odreću svećenici, budući da znamo da ipak žive drugačijim životom, isposničkim? Dakle, razlike između svećenika i, da tako kažemo, drugih vjernika nema. I mi smo pozvani kako na ono materijalno odricanje, ali tako isto i na duhovno odricanje. Pa onda, evo, svećenici, koliko ja znam, to mogu i za sebe reći, ovo mi vrijeme provodi u pojačanoj molitvi. Dakle, da malo više molim nego li sam to molio do sada, dok ovo materijalno da kako isto dolazi uz ovo duhovno odricanje, tako da će vjerojatno biti manje hrane, pogotovo srijedom i petkom, jer u našem samostanu onda se vrlo jednostavno jede i srijedom i petkom danas posebno, jer je i post i nemrs, tako da će ovo to biti jedno vanjsko obilježje ovog vremena koje je pred nama. Fra Tomislave, hvala vam puno što ste nas primili danas na Svetom Duhu. Hvala vam lijepa. Fra Tomislav je rekao i spomenuo post za sam kraj, pa ćemo s postom i nastaviti. On postoji u gotovo svim religijama, ali je i zdravstveno utemeljen. Na početku korizmenog vremena za katoličke vjernike je propisan post i nemrs, o njemu smo i govorili. E sad, što on znači i što tijekom korizme vjernici trebaju činiti? Što post predstavlja u drugim religijama i kakav mu je zdravstveni aspekt? Odgovore na ta pitanja potražila je naša Ivana Štefelić. Pepelnica ili čista srijeda početak je 40-dnevnog korizmenog razdoblja za kršćanske vjernike. U rimokatoličkoj vjeri to je dan zapovjednog posta i nemrsa. Mnogi krivo tumače post, znači da se samo živi o vodi i kruhu. Ne, jedan put se slobodno malo više pojede, drugi puta puno manje. Ja vjerujem da to može pripomoći u jednom duhovnom čišćenju, prosvjetljenju prema kojem se ide, i zato se to preporuča ovom intenzivnom vremenu korizme. Nemrs znači da se ne jedu nikakve namirnice životinskog podrijetla. Za vrijeme korizme nema se isto se preporuča i propisanje za sve petke kroz cijelo vrijeme korizme. Prije Drugog Vatikanskog sabora bio je nemrs isto kroz cijelu godinu petkom. Mnogi kršćani vjernici održavaju taj nemrs svakog petka i post. Osobito je važan i post na Veliki petak. No post nije samo nekonzumiranje određene hrane, on je mnogo više od toga. Da čovjek jednostavno kad
ima post i nemrsta, dolazi do nutenih čišćenja, do još intenzivnijeg osluškivanja riječi Božje. Osim u kršćanstvu, gdje ovisno o denominaciji postoje još neke varijacije zapovjednog posta, post je poznat i prisutan u gotovo svim religijama svijeta. Možda najčešće spominjan je islamski ramazanski post. Postom u mjesecu Ramazanu, ali i dobrovoljnim postom mimo mjeseca Ramazana, čovjek, muškarac i žena, vjernici, jačaju svijest o Bogu. Znači, razvijaju ono što se zove samokontrola. Jer sve vam je nadomak ruke, jelo i piće, tjelesna uživanja, no vi zarad ljubavi prema Bogu, prema Allahu, Dželešanu, suzdržavate se od zore do zalaska sunca. U islamu, ali i u kršćanstvu je naglašen i socijalni aspekt posta. Više se pomaže i dijeli s potrebitima, siromašnjima, ali i bliskim ljudima. Judaizam pak post vidi kao preispitivanje i vraćanje samome sebi. Imamo 6 postova u toku godine, od kojih je jedan biblijski veliki, to je Jom Kipur, naš najsvetiji, najvažniji dan tokom židovske godine. I naš post tada traje 25 sati, ne jede se, ne pije se ništa, ali osim tog odricanja od hrane, također postoje neke druge stvari, recimo nekakve tjelesne ugode kojih se moramo odreći. Upravo to je bit religijskog posta u svim religijama, da sve ono tjelesno i ono vođeno egom stavimo po strani i obnovimo svoj duhovni život. Ipak post obnavlja i tijelo, zdravstveno je utemeljen. Dakle, jedan blagi post koji poznaje naš civilizacijski krug u pravilu može biti koristan za naše tijelo, budući da se možemo osloboditi hrane koja je vrlo često teška. A isto tako, kroz povijest medicine imamo zapise o tome da se post preporučao, primjerice, još i u starom Egiptu za pročišćavanje organizma. Zatim, Hipokrat ga je isto tako propisivao u svrhu pročišćavanja tijela, poglavito probavnog sustava. No ni medicinski ni religijski post ne preporučuje se trudnicama, dojiljama, djeci do određene dobi te bolesnima i nemoćnima. A post je sam po sebi moćno sredstvo čišćenja i uma i tijela, slažu se svi naši sugovornici. Kako se čovjek sastoji od tijela i duše, tako da, a mi često ugađamo tijelo i zapravo tijelo je to koje nas vodi u nekakve stvari, nekakva područja koja možda ne bi baš trebali ići. Onda te dane se posvećujemo više taj duhovni dio i zapravo dušu i sve stvari podređujemo duši koja bi nas trebala voditi u tom usmjerenju da ostvarimo sve svoje potencijale. Ne postoji samo naš stomak, postoji naše oči, naše uši i naš jezik. Kompletno naše biće postoji i u sebi razvijamo, jačamo one najljepše duhovne vrijednosti. A svi smo svjesni koliko je današnji čovjek vezan za materijalno. Preporučam, ako je ikako moguće, uzeti si malo više vremena za osobnu molitvu i meditaciju. Jednostavno započet korizmeno vrijeme s jednim nutarnim raspoloženjem, da si čovjek izabere jedno vrijeme i za taj post. Živjeli u religiji ili ne, post će tijelu dati okrijepu, a duši mir. Naime, danas je pepelnica, već smo rekli, početak korizme. Mnogi od nas će ovih dana se nečega odreći, neki odbaciti meso, neki nešto drugo. U svakom slučaju, koja je ponuda za današnju čistu srijedu kada je zapovjedni post? Mm-hmm. Dakle, danas o kruhu i vodi. Vidjet ćemo što će reći naša Jelena i Ivana. Da, zajedno će njih dvije pročešljati zagrebačku ribarnicu i splitsku peškariju. Dobro vam jutro. Pa evo, prepuštamo mikrofone vama. Snađite se. Dobro jutro, lijep pozdrav sa ribarnice na Dolcu, na zagrebačkoj tržnici Dolac. Mi smo odlučili provjeriti kakva je ponuda ribe i došlo je do jedne dame koja je sama radila u ribarnici, tako da ribice ima u malom prstu. Gospođa Ljiljana Pišpek, dobro vam jutro. Dobro jutro i tebi. Kakva je ponuda jutros na ribarnici i kakve su cijene? Pa ponuda ribe na ribarnici nije danas baš nešto prevelika, zato što je jako loše vrijeme, puše jugo i onda je mali ulov jadranske ribe. Ono što bi svakako preporučila je zapravo prije nekih 15 minuta je stigla svježa sitna plava riba na štandovi građana i sa cijenom od 20 do 25 kuna je stvarno prihvatljiva svakome i izuzetno friška, zato je i takav red
kod novih građana. Dakle, to je nek... Sada ga doduše trenutno nema, čini mi se malo su se raščistili ili su možda sve i prodali? Nisu se prodali, ali sreda inače slabi dan i pada kiša i prodaja počinje nešto kasnije ovdje na tržnici. Mm-hmm. Što biste još od ove jeftinije varijante preporučili? Pod ove sitnije ribe bih svakako preporučila male osliće ili moliće koje se također tamo nalaze, gavune sitne, pastrvu, dakle to je nešto što ljudi mogu danas kupiti od sitnije recimo ribe. Mm-hmm. A od ovih prihvatljivih cijena. A od ovih skupljih varijanti, jedno, dvije, tri da izdvojimo? A od ovih boljih, recimo, kvalitetnih riba, svakako pataraču. To je jedna vrsta lista, izuzetno fina i odlična, recimo, za djecu. I tu imamo dvije vrste velikih plavih riba, kao što su gof i sabljarka. I to se, znači, to je nešto stvarno uistinu fino i cijenom odskače od ostalog i bez puno kosti i svakako za preporučiti. A gof je negdje oko 160 kuna, sabljarka oko 180, ili tako? Da, točno tako. A, Ljiljana, hvala vam za sada, ostanite još malo s nama. Mi ćemo do Splita provjeriti kakva je ponuda jutros u Splitu, je li ovako slabije kao i u Zagrebu i kakve su ostalom cijene. Ivana, isplati li se doći do grada pod Marijanom ili da ostanemo u Zagrebu? Pa uvijek se isplati doći do Splita, no jutros je ponuda isto malo tanja, jasno, jugo je učinilo sve kao što si rekla i na zagrebačkoj ribarnici. S nama je gospodin Ivulić, Zlatko Ivulić, dakle poznati urar, inače glasnogovornik. Je, radio Splita, je, ja sam već za izvješća jutros prije pola sata, mogu reći kako je vrijeme da je riba odlično, osim da je plus 5, jer je bilo orkansko jugo i već je išlo na Lebičadu. Evo, čuli smo u Zagrebu sitne plave ribe ima, kakva je situacija ovdje, nas, molića? Ne, kod nas ima molića, idemo reći od 30 pa do 70 kuna. Znači, ima molića, idu po vrsti, znači što je manji, on je jeftiniji. Ali imamo mi zato, nemamo... Nije moglo normalno noća svjetina, rimjetra, ali imamo giru. Došla je gira iz Carigrada i ona je cijena isto koji se dala 20 kuna. Imamo kozice koja je ovdje 60 velika, a i ima na 80. Kako, na koje mjesto, kako su je sortirali, ima arguni 70, ima trlja blatarica 50, 60. Može se napraviti ručak, odlično. Odlično. Recite mi običaj na čistu srijedu u Splitu, što se jede? Pa čujete, običaj. Jede sve što se ima i kakva je oskrba i što se tiče cijene, sve je znači takvin. Ali mogu vam reći, hobotnica se uzimala dosta ove dane sipe, evo sipe to snema, jučer je bila 120, hobotnica ostala na 60, onda se uzme ovako koji mol za lešo ili ovi manji za poprigat. Sa malo zelja, kod nas se kombinira zelje i može biti gira. Odlično. Idemo provjeriti kakvi su običaji u Zagrebu. Jelena, kakvi su običaji na čistu srijedu u Zagrebu? Ćemo najbolje gospođu Pišpek, postoje li neki posebni običaj na pepelnicu što se ribe tiče? Birali se neka specifična riba? Pa na pepelnicu baš ne postoji nekakav specifični običaj, ne bira se neka specifična riba, nego ono što ljudi uglavnom jedu. Dakle, to je sitnija plava riba, pastrva, orada i brancina, riba takvog tipa. Ili neka fina riba koje ima. Dakle, riba prvenstveno, ponuda ribe ovisi o vremenu, dakle čega ima, to se kupi. Ali kod nas nema baš nekog pravila da se za pepelnicu jede nešto drugo ili nešto specijalno. Ja kao recimo laik za ribu, kako biste me naučili da odaberem svježu, kvalitetnu, dobru ribu? Kako da prepoznam da je riba dobra? Pa nekog lajka treba prvo provesti po placu i objasniti mu neke stvari, ali za recimo nekoga ko nikad nije kupovao ribu, dakle mora naći svoj plac, mora naći svog prodavača i definitivno ako vidi red, da je negdje red, to znači da je nešto dobro i kvalitetno. Ne mora biti kvalitetno cijenom, mislim prihvatljivo cijenom, friško i to preporučam. Jedno. Ako sad okrenete kameru, vidjet ćete da je tamo red, dakle ima neki razlog zašto je tako. Gospođo Pišpek, hvala vam puno. Još ćemo jednom ovom kamerom pokazati red koji se ponovno stvorio na Srdelicama. Ivana, da te pitam još, da odemo još kratko do Splita. Jesi li već kupila štogod? Nisam.
nisam, moram, jasno, treba mi nešto za ručak, kako se uvijek kod mene radi o velikoj brzini. Mislim da ću danas kombinirati malo kozica. Gospodine Ivulić, kozice su friške? Friške, je, odlične su. A može se malo i na buzaru. Može. I na buzaru, dobro. Mislim da ću ja malo uzesti i trljica pofrigat i za jednu juhicu, je li tako? Jednoga mola lipoga uzeti. E, mi imamo ulje, maslinovo pravo, ovo godinu je rodilo, pa ga lipo zaliti i gotovo. To je pravi dalmatinski ručak. Hvala vam gospodine Ivuliću, a ja sam svoj ručak riješila. Jelena, evo ja ti predlažem da dođeš do Splita. Nešto smo kupiti ribe, nešto smo sačuvali za tebe. Pa molim te, evo dođi, skoči čas do Splita, za par sati si tu. Dogovoreno, Ivana, hvala puno na pozivu. Doći ćemo na jednu kavicu, onako možeš lagano pristaviti kavicu, tako da mi nakon ovog javljanja sjedamo u kombi i palimo put Splita. Lijep pozdrav svima sa Zagrebačke tržnice Dolac.